Dobra kafa, to je baš jako teško pitanje. Jako je teško postaviti se u poziciju i reći, a ovaj mi je bolji ili ovaj. Sva ova tri kafića stvarno imaju odličnu kavu. Pobjednika za odabrat mislim da je gotovo nemoguće. Pa mislim da nije pošteno uspoređivati specialty i komercijalnu kafu iz razloga što su to nekako dve sfere, jer se drugačije, na primjer, radi branje kafe, drugačije je sam uzgoj kafe, jer, na primjer, specialty kafa mora da se uzgaja ispod nekih viših kultura, dok za komercijalne kafe to kao nije neki bitan faktor. Publika u Splitu je vrlo zahtjevna publika. Dakle, ja osobno ne poznajem zahtjevniju publiku na području bivše Jugoslavije države od splitske publike u svemu, pa tako i u navikama koje su stekli. Ovdje ljudi jako, jako teško mijenjaju svoje navike, pa će evo i zbog toga što, ne znam ni ja, je zgodno popit kavu u kvartu ili negdje gdje mogu parkirati auto ili motor, zbog toga tu pit kavu, bez obzira što je tu kava lošija u odnosu, kvalitativno gledano u odnosu na specialty kavu. Pijem i obične kave koje radim doma, ove instant, da se ne lažemo, ali kad idem van, onda se trudim naći neki kafić koji ima specialty kavu, zato što od kad sam ih nekako probala, malo su me razmazile, pa ih više volim. Pijem kavu već dugo, dugo i u Splitu nije postojalo uopće ništa što bi se kvalitetom ili okusom ili nekim iskustvom isticalo od onoga na što smo navikli. I onda kad je došla specialty kava prvi put u grad, to je bilo iskustvo, znači nešto posebno. Dolazim iz Srbije, sasvim slučajno sam preko prijatelja preporukom došla na Hvar. Tamo sada trenutno radim sezonski. Ovdje u Splitu sam danas jako uživala sa vama, popili smo mnogo, mnogo dobrih kafa. Ako bi se nekad ukazala prilika, mislim da bih mogla živjeti ovdje. Kad su se otvorili ti prvi kafići sa specialty kavom, zapravo moram priznati da me i nekako malo drugačiji interijer privukao, to je sve i nekako uređenje tih kafića, onda mi se i svidila ta kava jer je stvarno ukusnija i bolja. Nisam snob. Kava snob, ali tako da naravno pijem kavu i na drugim mjestima, ali sviđa mi se više ta i kad god mogu rado ću odabrati kafić koji je imam. Jako je teško postaviti se u poziciju i reći a ovaj mi je bolji ili ovaj. Dakle, ja ovdje ipak nastupam iz nekakve pozicije subjektivne. Ja sam prosječan konzument, smatram se prosječnim konzumentom. Nisam pija kavu dva dana, znači ono, došao sam spreman, možda prespreman i popija sam možda kave malo više nego što sam tribao, ali nije mi uopće žaj, što neću spavat večeras. Od ispijanja espressa bitan je onaj moment mešanja espresso kafe, jer on iz par nivoa. Ja ga lično pijem iz neka dva gutljaja. Pa odmah čim smo došli u kavi dva mi je bilo super što je Marko osoba koja se baš vidi da voli to što radi. Zgušto nam je pričao o kavama koje radi, objašnjavao nam je koja kava ide bolje kao espresso, koja je bolja kao je cappuccino, kako prže kavu. Kako njega to interesira, uspio i nas lako zainteresirati, stvarno je simpatičan. Sviđa mi se uređenje prostora. Unutra je malo manje, ali imaju taj veliki dvor, ajmo reći, baštu koja je zapravo super. Ima i hlada i baš onako super mjesto gdje bi rado pila kavu svaki dan. Kod kave 2 mi je dakle taj omjer pjene i kave najsavršeniji. Gustoća pjene, okus mlijeka, okus pjene u kapućinu mi je najbolji. Evo, i to je otprilike nešto što meni kavu 2 izdvaja od ostalih. Trude se da edukuju svoje goste, uvijek su nasmejani, specialty kafe kod njih, ono što ja očekujem od iste. Split Roasters, Matej je uvijek nasmejan, cappuccino im je odličan, latte art na vrhunskom nivou.
Split Roaster sam prvi put danas proba, kava mi se svidjela. Zamjerka koju imam je lokacija, što u principu je, koliko sam primijetio, samo El To Go nema neki mjesto za sist. Njega smo počeli piti, konzumirati za vrijeme korone kad smo išli u grad, pa je onda ono bilo Coffee To Go kad kafići nisu mogli raditi. Ali onako je za jednu kavu s nogu, espresso na talijanski način su idealno mjesto. D16, odlična lokacija u centru grada. Blend koji smo pili kod njih, dosta dobar. Odavno nisam popila neki blend koji je tako sladak, sa dobrim balansom. D16 je po meni jedan od prvih specialty coffee shopova u gradu koji je napravio taj kvalitativni iskorak u odnosu i na posluživanje i na ambijent. Oni se nalaze u staroj palači, prostor je fantastičan. D16, njihov prostor je definitivno najpogodniji za neke zimske mjesece jer imaju veliki taj unutarnji prostor, čak dva prostora imaju. Mogu se zamisliti da tamo sjedim i radim nešto što već imam, onako baš je ugodan prostor, ima dosta svjetlo. Zapravo od svih tih specialty kava ja ne mogu istaknuti neku da mi je izričito puno bolja od ostalih, ali recimo njihova mi se jako svidjela, njihov kapućino mi je bio odličan. Sva ova tri kafića stvarno imaju odličnu kavu i kogod ode u njih neće se zeznit. S druge strane, Pro isto je definitivno mjesto gdje će svi nastaviti dolaziti ako nemaju specialty kavu jer nudi neke druge stvari. Zapravo Pro je nekako ono, mjesto za popiti kavu s prijateljima i dobra je lokacija, ugodan je prostor, uvijek ćete sresti nekoga koga znate, tako da to je nekako neka druga dimenzija za ocjenjivanje nego što su ove kafeterije u kojima smo bili. Kod mene je ipak prioritet kvaliteta kave, kvaliteta usluge, ambijenta i ostaloga, znači sve što ide uz to, to je presudni neki faktor odabira gdje ću pit kavu. Što se Froa tiče, on ima jednu potpuno drugu dimenziju u ovom cijelom džiru kojega smo obišli. On ima jednu potpuno drugu dimenziju i on je van kategorije što se toga tiče. Ima definitivno najbolju lokaciju. Jel? Upoznao sam divne bariste, divne ljude. Lokale koje smo obišli su najbolji lokali koje smo mogli odabrati i stvarno super dan. Nekad pijem espresso, nekad filter. Nije mi svako jutro isto, nekad mi prija Kenija, nekad mi prija Etiopija, zavisi kako sam raspoložena. Dugo smo vječali, članovi žirija su dugo vječali, dakle bilo je tu i nekih oštrih tonova, dakle ako mogu tako reći. Što se tiče same kave i okusa kave, specialty kava je sigurno odnijela pobjedu, iako i ove obične kave nude nešto drugo, kao to su veći kafići, šušuri, tako neke stvari.